Povodom Svjetskog dana šećerne bolesti, Lionsi iz Vukovara organizirali preventivno-edukativnu akciju. Odziv akciji bio je golem, brojni Vukovarci iskontrolirali su razinu šećera u krvi. Imamo jedan broj ljudi koji smo im pokazali da imaju problem sa malo povišenim šećerom u krvi, većina ipak ima dobru kontrolu šećera. Hrvatska je na 22. mjestu po uspješnosti liječenja šećerne bolesti tipa 1 i 2 prema indeksu koji uspoređuje uspješnost liječenja šećerne bolesti u 28 zemalja članica Europske unije, Švicarskoj i Norveškoj. Upravo kako bi se koordinirano djelovalo te spriječilo porast dijabetesa, a povodom Svjetskog dana šećerne bolesti koji se obilježava 14. studenog, organiziraju se razne preventivne akcije. I članovi Lions kluba iz Vukovara organizirali su jednu takvu preventivno-edukativnu. Vatica. A vas? Odličan, 4-8. Mladi ili pak oni u poznijim godinama, svi su se rado odazvali akciji i provjerili razinu šećera u krvi. Onda zajedno pogledati ovo. 5-0 možda ima. Bacite. Ovi edukativni materijali također su bili svima na raspolaganju. Cilj samo jedan, Svjetski dan šećerne bolesti obilježiti preventivno i edukativno. Kako bismo im ukazali na problematiku koja se javlja kada dođe do povišenja šećera u krvi, odnosno do nastanka dijabetesa, od kojega oboljeva svaka 10. osoba u Hrvatskoj. Akciju je organizirao Lions klub iz Vukovara, a Vukovarci svjesni da je ovo odlična prigoda za provjeru razine šećera u krvi, rado su se odazvali. U Hrvatskoj imamo preko 400.000 ljudi koji su oboljeli od dijabetesa. Svega 250.000 ljudi se kontrolira, znači ide kod liječnika, evidentirano je u centralnom zdravstvenom sustavu, redovno se kontrolira, liječi se. Međutim, veliki je broj onih koji ne kontroliraju razinu šećera u krvi, bilo da sami učine ili pak u liječničkoj ordinaciji. I to su oni ljudi kod kojih je povećani rizik od nastanka komplikacija šećerne bolesti. I mi želimo na to ukazati, znači želimo ukazati da je dijabetes bolest koja ne boli na početku, ali nažalost kada počne boliti onda imamo veliki problem. Jer tada nastanu komplikacije s vidom, bubrezima, srcem. Cilj je otkriti dijabetes na vrijeme kako bi se oboljeli ponašali u skladu sa svojom bolešću. Stoga ukoliko osjetite pojačanu žeđ, potrebu za količinom vode većom od 3 pa čak i 4 litre, nemojte to zanemariti. Kao ni pojačanu glad i konstantni umor, jer sve su to simptomi dijabetesa, bolesti u razvijanju koje je bitan faktor i način života, posebice stres.